apsolutno. Osim Mate sada. Štovane dame i gospodo, dragi prijatelji, iznimno je čast što me večeras zapalo da ovako kažem, narodski, što mogu proglasiti one najbolje. Proteklu godinu obilježili su mnogi uspješni ljudi, a jedan čovjek i jedna momčad bili su boljih od drugih. Jednoglasnom odlukom ocjenjivačkog suda i većinom glasova Večernjeg lista osobom godine proglašavam vatrene iz Bosne i Hercegovine koji su na svjetskom prvenstvu u nogometu osvojili srebrnu medalju. Oni su Zlatko Dalić iz Livna, Dejan Lovren iz Kraljeve Sutjeske, Mateo Kovačić iz Kotor Varoši, Tin Jedvaj iz Mostara, Vedran Čorluka iz Dervente, Ivan Rakitić iz Žepča, Posavac Mario Mandžukić, te Luka Modrić koji se kalio u Zrinskom u Mostaru. Sada bih zamolio, kao na početku, evo pričekat ćemo malo da dođe gospoda, predstavnik Mislim da ćemo ih uskoro vidjeti, Mate, ili tako? Pa ja se iskreno nadam, kao što je Mario rekao, ovo je apsolutno iznenađenje iza nas. Organizatori su do zadnjeg trenutka krili ovu... Evo ih, vidimo ih svi. I da, sada se selimo ispred dvorane Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače. Vidimo dobitnika nagrade za osobu 2018. godine. Selektor Dalić je tu u pratnji gospodina Joze Pavkovića. U iščekivanju smo njegovog dolaska u samu dvoranu. Tako, i dok čekamo naše vatrene iz BiH, pozivamo sve večerašnje dobitnike da nam se pridruže ovdje na pozornici dok oni dolaze, da bismo ih zajedno dočekali. Ja vas lijepo... Dobro večer, Mostar, pozdrav svima i hvala vam što ste svi ovih godina bili uz nas. Znate da je taj poseban osjećaj zajedništva nas vodilo do velikog finala u Rusiji. Poseban pozdrav isto tako Žepču, rodnom mjestu moje majke. Tako isto zahvaliti se našem izborniku što nas je učinio tako ponosnim. Znate da ovo je večernjakov pečat, da će svima nama biti jako, jako bitan. Hvala puno i velik pozdrav iz Barcelone. Dobro večer svima. Najteže je dobiti nagradu u svom mjestu. Zato ovaj večernjakov pečat koji primamo ovdje u Mostaru će za mene uvijek imati poseban značaj. Hvala vam na ovom priznanju jer s njim samo nadopunjavamo jednu lijepu sliku iz Rusije od prošlog ljeta. Pozdrav svim prisutnima i pozdrav svima koji nas gledate. Hvala vam na ovoj nagradi, posebno mi je draga, naravno je dolazi od mojih zemljaka. Uvijek pratim što se događa u Kotrovarošu, odakle su moji roditelji. Evo, još jednom mojim putem se zahvaljujem na ovoj nagradi i šaljem Mostaru veliki pozdrav iz Londona. Veliki pozdrav Mostaru, poseban pozdrav moje Derventi. Žao mi je što nisam večeras s vama da vam se uživo mogu zahvaliti za svu podršku i ljubav koju ste iskazivali prema reprezentaciji tijekom svih ovih godina. Ne sumnjam da ćete to raditi i dalje i da ćemo zajedno se skupa svi veseliti novim uspjesima naše reprezentacije na čelu s izbornikom Dalićem i da će nas on i ovi novi mladi dečki odvesti do one najsjajnije medalje, a to je svjetskog zlata. Pozdrav svima! Mi smo večeras u Mostaru sa vama kao što ste vi bili uz nas na svjetskom prvenstvu. Ljudi, hvala na zajedništvu, potpori i ovoj nagradi. Ovaj pečat odnijeću u Kraljevu Sutjesku, odakle sam kao dječak otišao i koje se uvijek rado vraćam. Od tada pozdrav Mostaru iz Velike Britanije i navijajte za Liverpool u finalu Ligi prvaka. Dobro večer Mostaru i svima vama koji pratite večernjakov pečat preko BHRT-a i HRT-a. Kao što i sami znate, mene za Mostar
vežu snažne uspomene i jako mi je žao što ne mogu biti s vama večeras. Ali ovom prigodom se zahvaljujem na nagradi koju mi dodjeljujete, Večernjakov pečat, koji će za mene biti posebno drag jer ga dobijam u Mostaru, za kojeg sam već rekao da me vežu jako lijepe uspomene. Tako da hvala svima još jednom i veliki pozdrav iz Madrida. I da, dame i gospodo, cijenjeni gledatelji, osoba godine 2018. je ušla u dvoranu Hrvatskog doma Herceg Stjepana Kosače. Izbornik hrvatske reprezentacije, gospodin Zlatko Dalić, dobro večer, čestitamo. I naravno večeras u ime svih srebrnih vatrenih porijeklom iz Bosne i Hercegovine. Poštovane dame i gospodo, dobro večer. Lijepi pozdrav svima vama. Nakon što ste mi dodijelili prošle godine pečat i proglasili me osobom godine, sa ponosom stojim tu pred vas na istom mjestu u Mostaru. Vatreni su napravili povijest. Jedan sjajan rezultat. Vatreni od kojih dio nas dolazi iz Bosne i Hercegovine, vuče korijene iz Bosne i Hercegovine, a mi smo napravili rezultat jer smo pokazali veliko zajedništvo, hrabrost, ustrajnost, poniznost, igrali smo sa velikim srcem vatrenim. Ovo je poseban trenutak za mene, za sve nas, koji nas čini sretnim, ponosnim, ali i obvezuje da opet napravimo sve da svoj narod učinimo još ponosnijim i još sretnijim. Zahvaljujem se svima vama u cijeloj regiji koji ste bili naša velika podrška na svjetskom prvenstvu. Zahvaljujem se u ime svih nagrađenih i u svoje osobno ime na ovom pečatu koji je naše srebro učinio još vrijednijim, koji je naše srebro pozlatio. Hvala vam svima. Hvala gospodinu Daliću. Prisjetimo se malo Rusije. Ja bih pozvao gospođu predsjednicu Republike Hrvatske, neka nam se pridruži ovdje. Veliki pljesak. Da, još jednom. Veliki. Kako je to emotivno primila predsjednica Republike Hrvatske. Da, molimo predsjednicu Republike Hrvatske da nam se pridruži i da zajedno pozdravimo i osobu godine, to je gospodina Zlatka Dalića, ali i sve ostale dobitnike ove sjajne večeri Večernjakova pečata za 2018. godinu. Bila je to još jedna europska noć. Doviđenja, dame i gospodo, doviđenja, cijenjeni gledatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, Hrvatske radio televizije.